Ovo je dukat, dobila sam ga od svoje pravake, to mi je baka dala. Čini se da je to od pravog zlata iz 1905. godine i čuvat ću ga zato što je to uspomena na moju pravaku. Prije nego što je u našu obitelj ušao, bio je kod mog pradjeda, a moj deda je rekao da je njegov djed imao pa taj novčić, pa njegov tata, pa onda deda, pa mi smo ga dobili. Taj novčić je na kraju prvo bio kod mog prapradjeda. Fotografija je slika mog djeda negdje kad je imao otprilike 20 godina. Ne znam koje je ovo događanje bilo, ali stara je negdje oko 60 godina. Ova slika je prva voldarska jesen. Tu se vidi moj djed i moj pradjed. Prvu voldarsku jesen su imali, vozili su volove. Ova je djela od moje prabake. Ona ju je dobila za svoju vjenčanje. To je djela stara 70 godina. Ona je vrlo važna u našoj obitelji. Ja sam ju naslijedila od svoje prabake i želim ju još čuvati. Ovo su moji oba dva fotoaparata, to sam dobio od svoga djeda. On je promatrao ptice pa ih je slikao. Još je živ. Mislim da će se ovo očuvati i da će jednog dana netko naći baterije da proradi. Ovo su satovi, ova dva sata su od mog pradjede, stari su oko 90 godina, a ovo je sat moje prabake i ovo je pravu trokut od moje prabake i sadašnje.